Ja sam igrao u Kopačkama, šta mi je naš oružar Varga napravio. On je bil šušter i lepo je dole su bile prečkice i onda je rezal od ove kože čepove. Lopta iz onih vremena od početaka naših kožnata sa žnirancima kad se napije vode, da je danas ovima igračima skrivečke donesti onu jednu kožnatu još natopljenu sa vodom i mlatom, oni bi mislili da je to medicinka, oni bi se povrijedili ako bi udarili. Ima dobre dve rečenice koje su nama bile usađene. Kad pobjeđuješ, onda slaviš, a kad gubiš, onda učiš. I mi smo se toga držali. Na svakom porazu mi smo nešto naučili. I zato smo postali ono što jesmo. Mi nismo imali ko momčad, to ja usudim se reći, nikakav respekt prema nikom. Mi smo vjerovali da možemo da pobjedimo i bili smo drski i sigurni. I to smo pokazali i u Zagrebu, a još više tu drskost i sigurnost u sebe smo pokazali u ulicu. Mi smo bili apsolutno sigurni u našu moć. Zbog čega? Zato što je to momčad bila sastavljena od rekao bi, izvrsnih igrača. Znači, bili smo pokriveni na svim pozicijama sa fenomenalnim igračima. Škorić je branio nemoguće. Nemoguće što je on izvlačio, a Mladen i Šiljo su se naskakali, ja mislim da za pol prvenstva, da toliko nisu pol prvenstva skakali ko dole na toj utakmici. Pun stadion preko 50-60 tisuća gledalaca, pobjednik si, prvak Evrope, to je zaista nezaboravno, to je veličanstveno. Druga polovina 60-ih godina prošlog stoljeća donijela je svježe ideje i nove vrijednosti. Bjesnio je hladni rat, no u prvi plan izbijaju popularna kultura i borba mladih za ravnopravnije i slobodnije društvo. Iako nije bila revolucionarna kao godina kasnije, 1967. iznjedrila je niz zanimljivih društvenih fenomena, izuma i uspjeha. Beatlesi su sa svojim albumom Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band zavladali svjetskom glazbenom scenom. Južnoafrički kirurg Christian Barnard izveo je prvu uspješnu transplantaciju srca. Svijet mode upoznao je znamenitu Twiggy. Predstavljen je nadzvučni putnički zrakoplov Concorde. Američka tvrtka Texas Instruments izumila je džepni kalkulator. I u Zagrebu su se 1967. godine osjetili novi vjetrovi sa zapada. Doduše, politička elita uglavnom se hvalila brojem izgrađenih stanova, škola, vrtića i tvornica. No te godine najuzbudljivija i najuspješnija zagrebačka priča odvijala se na europskim nogometnim travnjacima. Dinamo je te godine osvojio prestižni kup velesajamskih gradova, natjecanje koje je kasnije preraslo u kupu EFE, današnju Europa ligu. Tako je Dinamo na velika vrata ušao u birano društvo klubova poput Barcelone, Valencije, Rome, Leeds Uniteda, Newcastle i Arsenala. Ta predivna priča o uspjehu počela je u kupu velesajamskih gradova još 4 godine ranije, 1963. Jedna sjajna serija, adekvatna ovoj našoj 67. gdje smo na putu do finala eliminirali Ferencvaros, čuveni mađarski klub, pobjedili Porto u Portu i pobjedili Bayern Minhenu u Minhenu 4-1, da bi u finalu dobili Valenciju, derbi, prva utakmica, poveli 1-0, ja dao gol i otišla mi je zadnja loža i napustio teren u 25. minuti negde. Poslije toga se povredio i Lamza i šteta, izgubili smo doma. Nije bilo zamjene tada toliko igrača kao danas. A tamo stadion dupkom pun 65.000 ljudi, svjetlo ko u bijelom danu, nevjerovatno. Izgubili smo, ali smo se borili, dali smo sve od sebe. Bili smo svjesni da imamo jednog protivnika koji je nevjerovatno jaka momčad. I oni su onda čak, mislim, da je naš trener Milan Antolković,
tada počeo razmišljati da drži momčad što duže na okupu da će dobiti kvalitetu. I dobio je kvalitetu. Nakon poraza kod kuće i dva pogotka primljena u Valenciji, modri nisu bili obeshrabreni. Štoviše, Dinamo je usprkos izgubljenom finalu postao izuzetno cijenjen klub. Kvaliteta je bila neupitna, ipak nedostajao je jedan veliki međunarodni trofej. Sezona 66-67 bila je prilika na koju se čekalo duge 4 godine. Kralježnica uspješne momčadi iz 63. još je bila u Maksimiru. Iskusnima Škoriću, Belinu, Braunu, Zambati i Lamzi u međuvremenu su se pridružili mladi i ambiciozni dečki. Te vrhunske igrače trebalo je dobro posložiti i pripremiti za najveće nogometne izazove. Ondašnja uprava Dinama tu odgovornost odlučila je povjeriti Branku Zebecu. Nekad vrhunski igrač i reprezentativac završio je trenersku školu u Njemačkoj i u rujnu 66. u rodnom Zagrebu započeo prvi trenerski angažman. Njegovo imenovanje bilo je bez ikakve sumnje izvrstan potez klubskih čelnika. Vidite, Branko Zebec, on je došao ovako iznenadno, dakle, nitko to nije očekivao, jednostavno se pojavio. Kako, na koji način, koji je s njim pregovarao, ne znam. Ali je on bitno da je to njegov bio prvi trenerski posao. On je tada imao, mislim, 36 godina, završio nekakvu nogometnu karijeru u Njemačkoj i preuzeo se tako zahtjevnog posla, a svaki trenerski posao, a to je vođenje Dinamom, zaista zahtjevan. Za mene najveća stvar za jedan trener znanje igre. Dakle, Branko Zebec je radio ono što bi trebali svi raditi. Dakle, treniraj kao što igraš. Dakle, za njega je bio trening utakmica i nema tu štenje nikakve. To je blato, to se ide, to se gazi. Dakle, primjena treninga na utakmicu je za njega je bio postulat. Donio je nešto novo. Tada sam prvi puta osjetio, a i ostali nogometaši, osjetio sam intervalni trening, jer je on bio avangarda toga novoga, a on se bazira na principima napor na napor, visoki ritam, visoki tempo, pojačana obaveza u igri. Te novine su bile maksimalne i one su dale rezultat. To je jedan čovjek koji je unesao jednu novost i ajde recimo te fine zagrebačke dečke gdje bi god nastupali koji su protivnici tukli i u Zagrebu i vani, pretvorio u ratnike, u borce. I on je bio jedan akumulator koji je nama davao samopouzdanje. To je bio jedan rođeni pobjednik koji je sa minimum riječi postigao maksimalan efekt. Ali njegove demonstracije kada on šutira na gol, položaj, voleje, to je igrač koji bi danas igrao bez ikakvih problema u ovom današnjem nogometu. Sprinter, borac, tehničar, brzina, sve. Sve imao je. Dakle, neminovno igra za sva vremena. Na kraju karijere je za reprezentaciju Juge igrao stopera i znam da je Kačelin, ruski trener, rekao to je najbolji stoper Evropi. On je strašno nas volio. Strašno nas je volio. On je, ja stvarno moram reći da nije bio trener kao ostali. Dakle, on toliko sudjelovao u trenizima s nama, kao da je igrač. Nikad se neće zaboraviti jednog fragmenta, recimo Rora. Rora koji je bio jedan fantastičan igrač, ali jedan Rora koji nije bio golgeter, većinom je bio čovjek koji je pripremao akciju. Lijepo ga je bilo vidjeti. Međutim, Branko je vidio u njemu da on može biti golgeter. Ja se sjećam na treningu, Branko igra sad protiv njega, protiv Rore. I Rora njega prođe i ovaj ga pokosi. Pa trener, kako ste mi pokosili? Vidiš šta si kukavica, moraš dati gol. Jer on je baš mi dao onu pravu smjernicu gdje ja trebam igrati, gdje ja trebam ići, da se ne vraćam na našu polovicu, gdje sam ja puno snage gubio prije kod drugih trenera. Kod njega sam imao snage zato što sam baš bio na toj drugoj polovici, da me nije interesiralo ovo. On mi je dao najviše samopouzdanja. Branko Zebec je čovjek od riječi. Branko Zebec je čovjek koji ima neviđen karakter, dobar ko kruh, a je znao i biti zločest do zla Boga. Na primjer, Štef Lamze i ja se napijemo, dođemo drugi dan na trening i on nas pusti da mi tamo trčkaramo, završi trening. On veli, Lamze igrače, ne dajte vi malo ostanite s menom. Počeo nas je terat runde, ja sam skoro u nesvijest upao. A Lamza, kak je inače životinja snažan, veli njemu, veli, gospod Zebec, ne mrete vi mene terat koliko ja mogu izdržati. Dakle, bio dio nas. Kao da nije bio trener, a u stvari je bio trener.
Najveći trener koji je bio u Dinamu, to je bio Branko. I izgubili smo tamo 2-0. Ja mislim da je možda jedna od naših najloših utakmica u toj čitavoj sezoni upravo ta u Brnu. I što je najoslikava što se desilo, jedan od golova dao je Mesić, autogol, neobranjivo. A ovdje i drugi gol nešto je Žoga Škorić malo prtljao sa loptom na liniji i onda je ona ušla u gol. A Mesić je natrčao na nju pa veli, čuj, nemoj se ljutiti, ovaj bubnik je prejako bubnul, ja nisam uspio nogu maknuti. A zakucali je s peterca u rašlje ova gora. I ovaj centar Ferijan, ne znam kako se zvali, već sam zaboravio, on išao do linije i ja sam došao na prvu stativu i primil sam se dole između noga. I ovo dve ruke i on punom snagom u mene i tu me negdje lopta gore pogodila i otišla je u gol. Na stivi sam bil. Ja nisam uopće igrao sa loptom. Sudac je pozvao samo kapetana i svoja dva suradnika i oni su stali na sredinu. Ali šta je bilo? Bilo je vrlo interesantno kad je utakmica počela, bacio je novčić, Zambata izgubio. Kad su počeli produžeci, bacio je novčić, Zambata izgubio. I onda je rekao, pa valjda ne bomo opet izgubio. I sad šta da radim, da li da mijenjam, da li... I opet tvrdoglavo ovaj pismo, dok se nije pojavilo pismo. Da. Mi smo imali osnovnu plaću, znači hranarina koja se zvala, tako ona je bila kao... Recimo, evo, 50.000 dinara, to je moj otac imao kao nekakav službenik banke u Šibeniku. Dakle, i ništa više. Sve ostalo trebalo se dobiti premija. Baš te 67. mi smo imali jedan fantastičan stimulativni način nagrađivanja, kojeg je uveo Branko Zebec, a on je izgledao ovako. Prva pobjeda, 100.000 dinara. Znači, dvostruko veća nagrada nego što nam je mjesečna plaća. Pa onda, dakako, uz uvjet pobjede, uvijek uz uvjet, sljedeća je bila 150, pa onda uz uvjet pobjede 190, pa uz uvjet pobjede 210 i kao zadnja završnica 250.000 dinara. Znači, ali morali smo 5 utakmica za redom dobiti. I ja se sjećam, baš tu ove naše ljude upravi počele boljeti glava, jer smo mi uspjeli u 5 utakmica svih 5 pobjeda doći na najveću 250, to je bio u ono vrijeme ozbiljan novac. Mi smo, pogotovo u prvom poluvremenu, igrali sjajno. Mi smo vodili 2-1. Protivnika gotovo nigdje nije bilo, ali prijelomni trenutak se pojavio kad smo ostali bez Brauna. Neko od publike je bacil Charlieu u paljaču leđa. I Charlie uzme upaljač i ide sucu i veli, Mr. Luke, naš, a ovaj veli, give mi, daj mi. A Charlie ne, bum, i u publiku, ovaj njemu crvene. To je iskoristio naš domaćin i tada je poznati gospodin, jeli, Sir Ferguson, koji je na toj tim igrao i još postigao k tome dva pogotka, iskoristio tu situaciju, ali ono što je bitno znati, mi na te utakmice, sve utakmice Sita, išli smo bez rezervnih igrača. Nema pravo na rezervu, nema zamjene. Ako se ozlijedite, nastavite igrati sa 9 igrača. Mi smo izgubili, ako se ne vam, 4-2 na kraju, ali u revanšu bilo je dovoljno 2-0, toliko je bilo. Mislim da je Zambi spakirao 2 gola i onda anulirao gospodina Fergusona. U veljači 1967. Branko Zebec poveo je svoje dečke na važne pripreme u Nizozemsku. Uz naporne treninge, te pripreme sa snažnim međunarodnim naglaskom omogućile su Dinamu i niz jakih prijateljskih utakmica. Među njima se najviše ističe povijesni susret s tada nepobjedivim Celticom iz Glasgowa. 7. veljače, modra ekspedicija istrčala je na prepuni Celticov stadion. Malo tko se mogao nadati da će naši dečki izdržati škotski uragan i na kraju slaviti. Znamo, sreća pomaže hrabre. Celtic tada
je bio jedan od najpoznatijih klubova u Evropi. Dakle, sama činjenica da 52 utakmice u nizu, 2,5 sezone nije od bilo koga, na bilo kojoj razini međunarodno izgubio utakmicu u Glazgovu. I činjenica da je mjesec i pol dana nakon te naše utakmice postao prvak Evrope, u finalu pobjedio Intera iz Milana 2-1. Mi smo došli sat i pol prije utakmice, stadion je bio pun i orila se pjesma. I mi smo došli pogledati van kao je ovo, majko ti milu, sat i pol prije utakmice, pun stadion, ljudi svi pjevaju, vesele se, pjevaju Celtic, Celtic. Imali su onu pjesmu She Loves You, je, od Beatlesa su oni to pjevali. To je Celticova pjesma bila, mislim da se sjećam toga. Johnston, Wallace, Merdok i ne znam, Gemmel, to su sve bili školski reprezentativci i mi smo uspjeli u jednoj utakmici u kojoj u početku bilo jako garavo. Škorić je branio sjajno, ali što je više odmicala igra, mi smo sve bolje i bolje igrali. Recimo, činjenica da smo mi imali čak, oni su imali onih pritisak, onih gužvi ovoga, ono tipično engleski, ali najveću šansu od 0-0 imali smo mi i to je Zambije upropastio. Ja sam uspio proći Gemela, u susret mi je izašao vratar, ja sam ga prelobao na peterac, lijepo, lagana, mekana lopta, na sred peterca, prazan gol i Zambije uspio glavom poslati pored druge stative i nije dao gol. Ostalo je 0-0, ali opet Zambata. Zato se o njemu govori kao posebnom strijelcu. On je uspio u zadnjoj minuti dati gol tamo gdje objektivno lopta ne može proći. Zambetta hasn't done anything all night. And here's this team coming in. And Zambetta's going to score and he does. Zambetta has scored to make it Zagreb 1, Celtic 0. On the dying minute, a breakaway, and there they are. I don't think Celtic have time to do much more than send the ball. Napravili su naš palir na odlasku s terena. To je nevjerovatno. Oni plješću pobjedniku, igraju kod kuće, plješću pobjedniku da bi ga nagradili svojim pljeskom za taj podvig koji su napravili. I navodno je Celtic napravio neizmjeran napor da već sutradan dobije revanš. Jer to za njih bilo nešto nevjerojatno. Međutim, Zebec nije prihvatio to ponudu. Čini jedna momčad prošla i to bez problema u treće kolo tog natjecanja, a još imala niz sjajnih rezultata. Mislim da je Dobrin bio njihov najbolji igrač, on je kasnije karijeru nastavio, mislim, u Realu iz Madrida. E, pazite, u Realu Madrida oni su prethodnih godina dali Madrid ili Barcelonu i izbacili iz natjecanja, ali mi smo odigrali jednu zaista vrhunsku utakmicu. Vrhunsku utakmicu dobili smo 1-0. I ta je pobjeda bila za nas normalno velika. Ne primiš gol, jedan daš. Međutim, mi smo bili nekako uvjerenja da mi možemo njih u Zarevu dobiti sa jednim pozitivnim rezultatom i omogućio sebi dalje ulazak u dalje kolo. Međutim, eto, i dan danas kad me to pitate, čudim se kako je naša navalni red, u stvari ekipa, koja je igrala tu utakmicu, da mi tu utakmicu nismo dobili. I jako bi lako kad bi sad rekao koji je razlog da smo odigrali samo nerešeno, pa bi mogli reći, eto, bili smo dovoljno iskusni da mi taj rezultat odgovara. Ali u stvari, bilo bi puno bolje da smo mi tu utakmicu u stvari dobili i potvrdili svoju kvalitetu. Špica je bilo okupljalište sportaša. To je bilo fenomenalno kak je tu bilo svaki dan druženje, gdje se bomo našli na špici. Ljubavni parovi su se nalazili pod vurom, a mi športaši na špici. Ali ja vam mogu reći, naš pravi lokal, uz klub književnika, uz gradski podrum,
I dole i gore na terasi je bil hotel Esplanada. Mi smo tamo volili biti. Zašto? Zato jer je klub bio u Haulikovoj, ovo je bilo preko puta, onda smo znali tamo i na kavu otići, na večer, na ples, na terasu, bilo je fenomenalno. Onda, naš kako, ideš tamo, dođe društvo sa djevojkama, a konobar stoji kraj tebe i samo je opredijeljen da vdvori vas. Ti dobiš na cijeni i kod tih cura i kod svega toga, znate, to je drugačije sve skupa izgledalo, a mi smo se osjećali onako da smo neko već počeli biti. To je bilo ono, popularnost maksimalna, to nisi mogao platiti piće sebi, razumiješ. Dakle, jedan život, high life, kako bi se rekao. Normalno, bili smo vezani sa svim našim izvođačima muzike, od Ive Robića. Svud je mrak, spava cijeli grad, samo mi svaki. Jimija Stanića, pjevačice, sve. Samo kratki bljesak dalekog ljeta. Le soleil me brûle les mains et j'entends mon cœur qui bavarde. Bili smo ko jedna ekipa, Zagreb je bio mlađi. Stalno su organizirane neke usmene novine gdje bi bili sportaši, Nela Eržišnji, humorista, Krklec, književnik. Mi smo se svi družili. Ja sam se recimo puno družio sa ovim, kak se zove, trkačima. Goran Štrok, Đoko Novaković, Mladen Gluhak, Jovica Paliković, koji je vozio i motor, i auto, i kaznan sve ne. To je bilo nevjerovatno. Na sve utakmice vaterpola, odbojke, ja sam išao to gledati. Mi smo išli navijati za njih, oni za nas. Pokojni Miro Poljak, vaterpolo, lopatni, to sve moji prijatelji. Bili smo na svim mogućim koncertima u Zagrebu, pjevao je Sačmo u studentskom centru. Sjećam se, bio je Pepino Di Capri na Šalati. Bili su ti veliki pjevači, znate, i mi smo to sve obilazili zajedno, uglavnom. A ja sam zaljubljenik u Frank Sinatru i mene je zarazio Boško Petrović. I ja sam Sinatru forsira, Sinatru, da sam se Belinu popeo na glavu, Brnčiću, Čarliju i tako dalje. Živilo se prekrasno, prekrasno. Bili smo popularni, ljudi su nas volili, gdje si god došao, nevjerovatno. Ja mislim da Zagreb ima najljepše cure na svijetu. Siguran sam u to. Kao gosti iz Jugoslavije su došli odigrati s nama utakmicu. Oni su bili sigurni. U prvoj minuti su nam drugoj dali gol. Poveli su 1-0. Međutim, mi smo uspostavili tu ravnotežu. Jukić je zabio prvi pa drugi gol da bi oni 3 minute prije kraja izjednačili. Pa i oni su stvarno ozbiljno zabrinuli za uzvrat u Zagrebu, ali su vjerovali da oni mogu pored svega toga eliminirati Dinamo. Sjećam se ovdje sa Juventusom, dogodila se jedna stvar vrlo interesantna. Ja sam imao običaj prije utakmice, kao nekakvu magiju, napravio sam krug oko gola, kao da ga začaram, znate, prije nek što je utakmica počela. Ja krug oko gola da napravim i onda stanem na stativu, ovu desnu, jer sam s lijeve strane uvijek išao tu. Na desnu utakmica počne, ja dođem na sredinu gola i počne utakmica. I tu utakmicu nisam išao taj krug raditi. I neko sa zapadne tribine. A krug oko gola, majku ti tvoju! Mi smo imali jednu ravnotežu, mi smo svi znali igrati. Ja kad se sjetim da sam ja tu utakmicu isto igra na lijevom beku, to je danas takozvani lijevi boč, pa kad oni govori da ste tek sad počeli igrati, pa mi smo to igrali pred više od 50 godina. Zamislite samo lijevu stranu, Brnčić, Rora, Lamza, pa koji nas mogu zaustaviti? Dok sam dao gol, to Jukić je pod lijevom krilu nešto se probija i povratnu jednu loptu dal, a ja pustio svog igrača kojeg sam držao i na jedno 15-20 metara punom snagom. Da sam promašio, otišao bi gore na tramvajsku stanicu. Na jugu je bilo i ono mreža se zatresla, ja pogodio.
i tu je bila prekretnica. To je bila isto jedna izvrsna utakmica. Tu, meni je ta utakmica jedna između najbolji. 3-0 je bilo, bili su protivnik strahovito dobar, pun stadion ovdje. Igrali su, ja mislim da smo igrali, ne mogu nikoga izdvojiti, ali igralo se fenomenalno. Ta utakmica meni je ostala u rangu Eintrachta, Lica i šta znam, masovu utakmica. I sad u jednoj akciji Kinezinho igrao lijevu pojku, čini mi se kod njih. Da, Brazilac i dao je loptu Del Solu kojega je Štef držao, malo sa strane je bio ovako. I sad kad je ovaj, u momentu kad je ovaj dao loptu Del Solu, Štef je istrčao pred njega. Ovaj je ostao jedno metar iza njega, dva, a Štef raširi noge, pusti loptu i okrene se ovako. Broj jedan izlazi. Ja velim, Štef, kaj ti je veli? Da te držim budnim. Pa ja sam me propustio zato, ali sam znao da će doći, ali sam uvijek upozorao. Golman, broj jedan, rekao, tvoja. Ja nisam rekao žoga, broj jedan, tvoja. Ali Del Sol je poletio i ja sam raširio noge i meni ispod nogu prošla i došla do Škorića. Da je on uvatio, Del Sol da je, onda ne znam šta je bilo. Ali to je bilo baš kod 0-0. Da. Krajem 60. godina prošlog stoljeća, vladajuća elita bila je zaokupljena uspjesima Jugoslavenskog socijalističkog društva. Istodobno, građani Hrvatske nisu bili sasvim zadovoljni. Tako je Zagrebački telegram 17. ožujka 1967. objavio deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Njome je upozoreno na neravnopravan položaj hrvatskog jezika u Jugoslaviji. Sastavljači i potpisnici te deklaracije